Zdravo svima, pre samo par nedelja imao sam priliku da intervjušujem CTO-a jedne novosadske programerske firme, njegovo ime je Lazar Pantović i nadam se da ćete uživati u ovom intervjuu koliko sam ja uživao snimajući ga. Ti si između ostalog jedan od osnivača Codetribe-a. Možeš mi reći nešto više o kompaniji, kada je osnovana i čime se bavi? Da, zajedno sa mojim partnerom Ivanom smo napravili firmu pre 8 godina. To je bilo onako prilično dobro iskustvo. Zoveš drugare koji su ti bliski, poznanike koji znaš da su dobri programeri. Nekako ta prva ekipa je bila stvarno fenomenalna i omogućila nam je da porastemo što je bolje i što je brže moguće. Čime se bavi? Znaš, onda kada krenu firme da rade male, pa onda traže start-upove, neke poznanike, neke veze. I mi smo tako i krenuli. Znači, prvih nekoliko kompanija sa kojima smo radili su bili start-upovi iz inostranstva. Fokusirali smo se generalno na klijente iz inostranstva zbog 1001 razloga. Međutim, kako je firma rasla i kako smo mi dobijali sve više iskustva u radu sa klijentima, počeli smo da radimo sa korporacijama i sada radimo i s jednim i sa drugima, uključujući najveće korporacije na svetu. A reci mi, sad me baš zanima, sa koliko ste programera počeli? 11. Znači 11 sam si bilo na početku, sada vas ima? 50. I tvoja pozicija u celoj toj ekipi? CTO ili Chief Technology, ne volim te C-role, ali da, CTO znam. Dobro, a ajde objasni nam malo bliže šta to zapravo znači, šta je tvoj neki radni dan? Pa, moj trenutni radni dan se dosta razlikuje od ono kako je on funkcionisao pre 5 godina. I generalno, to pitanje šta CTO radi je nešto što ti se vrti po glavi od kad počneš to da radiš i nikad ne prestane, naravno. Prolazak kroz neke strateške stvari u vezi firme, strateške ciljeve, razni sastanci, uključujući menadžment, uključujući neke ljude u kojima sam ja direktno nadređeni. I generalno da se isprati da sve funkcioniše kako treba. Kažem, sve zavisi od doba godine i od nekih ciljeva koje imamo definisane na kvartalnom, odnosno godišnjem. Pošto si na najzvučnijoj tehničkoj roli u firmi, jel učestvuješ u procesima regrutacije? Sad trenutno sve manje. Mislim, učestvujem naravno za neke lead pozicije i prosto za neke management role. Ali ranije jesam učestvovao zapravo dosta. Opet kažem, to je ono kao mala firma, naravno da učestvuješ i onda nekako se to proređuje i postaje nekako primerenije firmi ove veličine. Tako da, ukratko da. Da, da. A upoznat si, mislim, kako funkcioniš to i na nižim nivoima? Možda da mi kažeš, približiš malo taj proces regrutacije, kako funkcioniš u vašoj firmi? Mi imamo dva pristupa. Prvi je naša praksa koju održavamo jednom, dva do tri puta godišnje u zavisnosti od potreba naših klijenata. A s druge strane, naravno da s vremena na vreme tražimo talenat koji je van svega toga i objavljujemo na našim društvenim mrežama, objavljujemo naše potrebe. Ajde prvo da krenemo od CV-a. Kako odabirate dobar CV, odnosno šta to izdvaja dobre CV-eve od onih loših? Jel tu ima nekih projekata koje vi volite da vidite, nekih ključnih reči, kako to filtrirate? Ima, opet ako pričamo o entry levelu. Tako je. Znaš kako, ja sam veliki zagovornik da ljudi kod nas mahom ne umeju da naprave CV. I prilično sam alergičan na one radionice napravi da nauči da napravi, znaš. Dobro. Tako da mi suštinski sve CV-eve koje dobijemo, naročito za entry level programere, svima odgovorimo u kontekstu pošaljenih zadataka. Dobro. I to zapravo je prvi filter, mog iskustva mnogo pametniji filter nego da li je neki programer znao da popiše svoje iskustvo kako treba i da piše ključne reči. Ajde onda drugačije da postavim pitanje. Je li ima nešto na CV-u zbog čega ćete automatski odbiti kandidata? Za entry level pozicije ne. Mislim, naravno, mora postojati bar nešto što je osoba radila. Znaš, nije... Prosto, ako nam stigne CV koji u potpunosti ne odgovara roli koju tražimo, naravno da ćemo se zahvaliti. Ali ukoliko postoji određeni procenat stvari koje mi tražimo, prilično ovako gore. A, na primjer, da li tražite neke određene tehničke fakultete, da li tražite neke završene kurseve, da li tražite... Da, znaš kako, ovako iskreno, mislim da je programiranje zanat. i sad smatram iskreno da fakultet igra veliku ulogu u tome koji je tvoj ceiling, znači prosto koliko možeš da napreduješ u toj karijeri, ali za entry level programiranje suštinski nije pretarano, neću reći je nebitan, ali nije presudan. I da, skoro smo uvek bili raspoloženi da pričamo sa kandidatima koji nemaju završene tehničke fakultete, kurseve i tako dalje, ukoliko naravno pronađemo neku iskru koju tražimo. Pitam za jednu rolu, koliko vi pozovete kandidata kada objavite jedan oglas? Opet kažem, na sve odgovorim. Znači, to je prva i osnovna stvar koja mislim da je prilično bitna. Naravno, nekad se to desi da odgovorim u 2 nedelje, a nekad se dešava u 2 dana. Ali uvek odgovorim. Za konkretnu rolu, ako pričamo o entry level programeru, pre 5 godina smo recimo zvali 15 ljudi, sad smo malo proces promenili pa zovemo prvih 7-8 sa kojima sa zadacima gde smo bili nezadovoljni. I u redu. I na primer, šta se desi ako niste zadovoljni sa kandidatovim tehničkim znanjem? Da li gledate neke osobine ličnosti koje taj kandidat ima ili vam je ipak bitnije da može da odradi posao? Šta vam je tu neki prioritet? Jako dobro pitanje. Opet, siguran sam da je to neka kombinacija, ali zamislite hipotetički da neko ne ispuni sva vaša tehnička očekivanja. Da li ipak ima nešto u tom kandidatu što vi možete da izvučete, da znate da će on biti potencijalno dobar programer u budućnosti? Ima. Mislim, nije se dešavalo do sad da kada sudimo izbor, prosto tehnički onda su male razlike. Nije da neko skroz ne odgovara. Znaš, mislim prosto... Da, ne može neko ne zna programiranje. Da, ako dođe do toga ne može da ne zna. Ali ono što nam je jako bitno je kako funkcioniše u komunikaciji s drugim ljudima. To nam je jako bitno i to relativno dobro kapiramo, narod, kada neko dođe. I meni lično je najbitnije taj spark za programiranje. I meni je fenomenalno taj sukob mišljenja. Retko ko od mladih programera dozvoli sebi. Znaš, ja bih volao da mene ischalenđuje neki da kaže ne, nisi u pravu. Meni je to fenomenalno jer kao učimo zajedno, naravno da ne znamo sve. Ali u programiranju postoji 1000 različitih načina da rešiš problem. Ti si izabrao jedan, ja sam izabrao drugi. Jedan ili drugi mogu biti bolji, ali to otvara dijalog o onome čime se mi bavimo i šta nas vozi. Znaš, ajde da pričamo o tome. Zašto je tvoj bolji, odnosno moj? Sada mogu da pretpostavim na osnovu toga što ti pričaš, znači to su neki tehnički zadaci. Samo mi reci, jesu te tehnički zadaci nešto što ste vi in-house napravili specijalno za vaše potrebe ili su to neki zadaci koje možemo da nađemo na sajtima kao što su HackRank, LeetCode, ili tako nešto. I pod pitanje, naravno, jel preporučuješ takve sajtove da ljudi vežbaju zadatke? Ja definitivno preporučujem, ali ne iz ugla vežbanja zadatke za intervju, to mislim ili za neku potencijalnu posao. To je totalno, ako radite zbog toga, nemojte raditi. Ali, da li koristimo neke platforme? Ne. Koristili smo ih jedno vreme i onda smo shvatili da nam je prilično repetitivno, mislim iz našeg ugla, zato što stvarno volimo, mi menjamo zadatke svaki 6 meseci, znaš, napravimo novi zadatak i to je prosto kod nas onako postalo onako lepo iskustvo gde se konsultuješ sa kolegama koji već rade kod nas i onda kao dajemo im zadatak, aj smisli zadatak za nekog koga bih mi privisao. I onda to postane skroz drugačiji nivo engagementa s njihove strane, ajde da pričamo o tome kako da što bolje testiramo. I zadaci su uvek svedu na neke onako životne stvari, nije ono kao napiši algoritam za ovo. Ne. Ajmo da napravimo kako konj na numeričkoj tastaturi od telefona ispiše tvoj, znaš, mislim, onaj konj šah. Ili, volim, to je redovno bila ona situacija sa Google-ovim, onim intervjuima koliko ping-pong loptica stane u autobusu, da li kako ideš iz blendera i tako dalje. I nekako nam je to jako lep način da saznaš kako neko razmišlja. Naravno, ne imitiramo Google, ali u suprotnom, to ono kao napiši algoritmu, taj suvoparni tekst nekako se pretvori ono kao ako znaš definiciju koju si naučio na fakultetu, to onda to ako ne znaš nije. Ne, ajde da vidimo kako razmišlja. To me baš zanima, jel imaju neke tehnologije koje bi ti sada rekao da neko ko je apsolutni početnik treba da počne da uči, neke koje su popularne, neke koje će možda imati veće šanse za zapošljavanje, Šta bi ti sad rekao iz ovog ugla? Mog trenutnog poznavanja industrije naše. Mislim da je JavaScript sjajan TypeScript, da se razumemo odmah u startu. Mora da zna Ivan, znači zaista mora da ga zna. Ali ako već bira, TypeScript naravno. JavaScript mislim da je najfleksibilniji u ovom trenutku. Iako postoje naravno, znaš sad možemo pričati o Rust, Go i tako dalje, ali iako jesu, prilično je teže naći zaposlenje, osim ako ciljano ne gađaš firmu koja samo to radi, onda ima smisla. Tako da JavaScript meni nudi najveću fleksibilnost, jer kao radiš frontend, radiš backend, ima 5 različitih frameworka koji su kao trenutno najpopularniji, ima 3 različite biblioteke opet s druge strane, tako da, znaš, nije... A od tih biblioteka ima li neka koju primeću da se izdvaja od drugih? Zašto React? Da, React je dobar zbog količine posla koji je dostupan. Kao što je Angular, na primjer, dobar zbog količine posla. Ja bih naravno uvek, recimo između ta tri, čak bih najprej izabrao Vue, ali to je ono personal preference. Hoću da kažem, baš zavisi od trenutno potražnje. A sad smo baš počeli da pričamo o tim frontend frameworkcima. Šta misliš, da li je lakše stvar naći posao kao frontend, kao backend, ili je ipak uvek najsigurnija ona opcija full stacka, pa šta nađeš, na što najdeš? Znaš šta, mislim, ako se, opet pričamo o entry levelu, tako? Tako je, naravno. Super. Ako pričamo o entry levelu, mislim da je dobro da znaš jedan. Jer pazi, svi su svesni da ti ne znaš to do neke granice perfekcije, stvarno. Znači, ti si zagrebao malo, eventualno si konforniji si jednim ili si drugim i to je to. Lakše je naći posao ako si ti fleksibilniji sa svojim znanjem. S druge strane, posle x godine iskustva mislim da je full stack sjajan. Ali u tom ide, znaš taj range između juniora i seniora, znam da postoji ime koje ste zove, ali to je praktično 3-4 godine iskustva rada, gde ti ni na jednom ni na drugom ne možeš da kažeš aha, tu sam sjajan, tu mogu da rešim šta god. A reci mi, sad si me malo zainteresovao, reci mi po tvojom mišljenju, šta je ta najveća razlika između juniora i seniora? Je li to iskustvo? Je li to isključivo iskustvo? Ili ima tu i nekog tajnog znanja koje možeš da saznaš tek kada dođeš da radiš? Znači, samo isključivo iskustvo. Ali verovatno u tehnologijama u kojima radiš. E pa tu smo. Nije samo u tehnologije, nego generalno u tvom poslu. Znaš, ne treba niko da te vuče za rukav da ti prebaciš karticu s leve na desno. Znaš da pričaš sa klijentom otvoreno i bez ikakvih problema. Često ljudi imaju problem sa tim, najnormalnije je reći klijentu ne znam. Znaš kao, nemam pojma šta sam sad. Pogledat ću pa ću ti javiti. Treba mi toliko i toliko vremena da shvatim, da skontam šta je najbolje rešenje i da ti javim. To je nešto što seniori savršeno rade. A juniori imaju tu zadršku jer misle da sve moraju da znaju odmah. Mislim, sve da se sve ne znaju. Naravno da imaš više znanja, ali više znanja dolazi zato što je prošlo kroz tvoje prste mnogo više linija koda. I mnogo više problema si morao da rešiš, mnogo više puta si se iznervirao i hteo da slomiš računar zato što ne možeš da nađeš rešenje za nešto. A reci mi koliko bi vremena nekome realno bilo potrebno da od nule, znači ja sam drvosečar i želim da postanem programer. Reci mi, i mogu samo obrnuti to pitanje, mrzim to pitanje, dobra pitanje, ali recimo hoćeš da prodaš sliku svoju. Dobro, dobro. Koliko bi ti vremena trebalo da sad uzmeš prvi put četkicu ruke dok kad prodaš svoju brzo? Pa ne znam, zato što nisam nikada to radio, nisam slikar. Ali nije stvar u tome, stvar je kako ti to ide. Znaš, možda si ti ono talenat vanserijski koji će... Dobro, to je još bolje pitanje. Jel misliš da za programiranje treba talenat? Da bi, ovako, ne mislim da za programiranje treba talenat. Ali za analitičko razmišljanje mislim da prosto postoje ljudi koji su više za to i manje za to. Programiranje vratit ću se na početak, zaista je zajedno. Ti treba vratiš 5 linija koda koji će nešto doći. I prilično je, mislim, neću reći jednostavno, ali kada posle određenog vremena, naročito kad imaš iskustvo, to postane sve agnostično. Nije ono kao, znaš kao savladajući framework, savladajući novu tehnologiju, nije frka, znam koncept. Tako da, ali da bi bio dobar, postoje ljudi koji mogu, kojima je ceiling ogroman i postoje ljudi koji prosto dođu do određenih nivoa i to je to. A jel misliš da ima mjesto za te ljude koji dođu do određenog nivoa? Apsolutno. Ti programeri drže našu industriju. Znači, ne drže ovi genijalci, ne drže van serijski. Drže prosječni programeri, kako bih rekao prosječni. Koji rade posao, koji mu daš zadatak, on odradi zadatak. Tako, on odradi posao u dovoljno dobrom kvalitetu gdje su svi sretni, zadovoljni. To je stup naše industrije. Uopšte nije 5% ljudi koji su stvarno nenormalno dobri u svom poslu. Dobro, mislim da nam to svima daje nadu. A reci mi, ipak ćeš morati da mi odgovoriš na ovo pitanje. Koliko ti misliš? Znači, moraš da mi kažeš neku ideju, moraš da imaš neku predstavu na osnovu tvojih iskustava. Koliko je realno potrebno? Je li to 2 mjeseca? Ajde, ovako ću te pitam. Jel misliš da je 2 mjeseca dovoljno? Ne. Jel misliš da je 6 mjeseci dovoljno? Ne. Jel misliš da je godinu dana dovoljno? Mislim da je godinu dana neka cifra koja... Ali opet, mislim, jako je teško odgovoriti, ako si talentovan. Ako te to... A kako ćeš ti da vidiš da je neko talentovan, to me isto zanima, ako ima, na primjer, 6 mjeseci iskustva, kako ćeš da vidiš da je on talentovan? Zato što ću da njegovo rešenje, koje god ono bilo i za koji god problem, znači da iščalenđujem sa 5 različitih strana. I hoću da dođem do onog razumevanja o čemu razgovaram. Znači, opet ponavljam, u programiranju 10 različitih načina možeš nešto da urađeš. Osoba će uraditi 1, eventualno 2. Ja ću nam ponuditi 5. Ajde da pričamo ko je najbolje rešenje. Od tih 5. Ajde da i ti vidiš taj, zvuči filmski, ali vidiš onako spark kod osobe kada ti pričaš o nečemu i ona otkrije drugačiji način za nešto što je do sad radila ili radila. I onda kada vidiš taj onako drive u osobi, vidi nijedno tehničko predznanje, ne može to da znamo. Mi ono, trećinu svog vremena provodimo na poslu sa ljudima koje viđemo svaki dan. I onda naravno da hoćeš da napraviš, naravno svi smo tu zbog posla i zbog nekog konačnog zadatka, ali treba ti biti dovoljno prijatno. Treba ti prosto da napreduješ zajedno. Ja želim da ulažemo vreme u ljude koji imaju kapacitet i koji imaju razumevanje i koji imaju drive kao i mi da postanu što bolje. Onda mi rastemo kao firma. Da li misliš da ima nekog specijalnog razloga što trenutno zapošljavamo manje juniora? Što trenutno ima manje... Apsolutno nema razloga. Jel znaš neki razlog da nam kažeš konkretan? Voda će duže da trajati video. Ali, znam, mislim, imam... Kako bih rekao, mi smo ovo znali da će da se desi pre 3 godine. Nije ovo sad nikakva novo. Mislim, ljudi koji su iznenađeni vjerojatno nisu razmišljali. Samo smo se nadali da će to neka kriza u našoj industriji da traje kraće. Je to zbog nekog rasta koji se nikad nije desio, je to zbog nekih drugih tržišta? Mešavina je otvaranje tržišta, generalno globalne inflacije, posljedice korone i prezapošljavanja, zaustavljanje nekih fondova svetskih što se tiče ulaganja u kompanije, nedovoljnog profita firmi, velikih firmi koji su sad servisne industrije krenuli da se kuju jer prosto žele da čuvaju budžet. Tako da, kažem, postoji 10 različitih stvari, ali vratit će se to u kontekstu da će i dalje dobri ljudi nalaziti posao. Ne dobro u smislu opet da se vratim, sad ne treba ti da budeš ne znam kakav wunderkind, ali će vredni ljudi koji imaju talenta, koji žele, uvek moći nešto. Znači, velike firme će naći, ne samo velike firme, nego dobre firme koje dobro posluju će naći uvek kvalitetne ljude. A misliš da ljudi koji su tek sad počeli, misliš da treba da ih obeshrabri ovo trenutno stanje ili ne? Mene bi obeshrabrilo, naravno. Znaš, ne mogu sad kažem kao ne bi trebalo. Mene bi, znaš, ja bih verovatno bio prilično utučan. Ali mislim da je ovo dobar wake up call, znaš, jer je jedno vreme, pre 3-4 godine, bilo ono kao ako si prošao pored miše i razlikuješ miše i tastaturu, onda super, ajmo da radimo. Tako da mislim da je ovo dobar moment gdje stvarno treba da se uloži vreme u karijeru, a ne nekako da prihvataš sve stvari zdravo za gotovo. Tako da će posle uvijek biti, samo zavisi kada biti. Mislim da je to donekle i realno. Nećemo mi samo prestati da koristimo programe. Mora neko te programe održavati na kraju krajeva, to je To je sasvim... Čovječe, koliko legacy softvera mora da se održava, o čemu pričam? Da, tako je. Ja sam video pre, pa recimo godinu, dvije dana, da je najskuplji programer po prosto čoveku koji radi programski jezik bio Fortran program. Fortran? Da, u Americi. Da, da. Znaš, i onda kao, da, onda bi se... Beše, Cobol ili Fortran drže ceo finansijski sistem Amerike? Koji je to da jezik? Iskreno ne znam, ali znam ko drži švajcarski. Koji jezik? Perl. A, Perl. Kad već pričamo o tim novim temama modernog razvoja softvera, šta je sa AI-em? Da li misliš da će nas zameniti? I kad? Pa, kao prekšt. Kao jučer nas izvonio. Da, zamenio se jučer, samo nisi dobio memo. Ali, pa isto kao što je Digitron zamenio sve matematičare. Da. Isto ću tako. To je dobro, to si dobro rekao. Okej, jel misliš da smo onda mi više ugroženiji nego neke druge profesije? Ne. Pošto sam ja ubeđen da su druge profesije mnogo više ugroženije. Mnogo više, ali nekako te druge profesije su stalno u nekoj krizi. Znaš, mi smo bili ono kao high rise i ono. Navikli su. Mi smo na talasu bili i sad kad je malo nemiro moram ne probam. Da, iskonju u vatri oni. Da, odbrlik. Ne, šalim se, vidi, mislim da će, isto se dešava kao što se dešava u blockchainu, znaš, dok kreće da se nalaze nekako dobre primjene toga i mislim da postoji 1000 softvera i servisa online koji su zaista dobro primjenjuju Generative AI, posebno tekstualni. Imat će tu 1001 problem koji mislim na globalnom nivou mora da se reši, a to je autorska prava, neki copyright i tako dalje, ali mislim da, znaš, obrati pažnju industriju koja je najviše korekti ChatGPT. To su mi. I to by high margin. Tako da, da, ugrožena mi je u kontekstu da neke glupe task koje možda neće biti više potrebe da radimo, ali to je pozitivno za nas, da se fokusiramo na neke kreativne stvari. Ništa, to je bilo moje posljednje pitanje. Hvala ti na ovom intervju, bilo je ekstra. Mislim da si dao neke odlične savjete i uvide u ovu industriju našim gledalcima i sigurno ćemo se vidjeti opet. Hvala lepo. Ovako, jesi ti krenula snimaš? Ljubav, kreni da snimaš, to sam tapno bez veze. Seniorskim nivoima. Na početku sam učestvovao samo sekund. Da. Znaš, to je upravljanje svojim stresom i pritiskom koji imaš i skoro nešto... Izvinjavam se, Ivana, klik će nešto po kameri. Jesmo prestali da snimamo?